To izvire, ko gezir, ono. Razumiješ? Izbija voda i prelija ovamo. Tu je bilo poplava. Ali održava je ta komisija što je bila spred općine. Što je sformirala, ajde. Sve je u redu, sve smo došli, popisali, vidjeli, zapisali, ništa. Ništa, mi ne postojimo. Mi smo sve po crijevu. Ja ne znam da li smo igdje. Vodimo se kao na geografski pojam i to. Ali da neko brine o nama, ništa. A još se uvijek naravno vodimo područje posebne državne skrbi, jes tako? Pa šta to znači? Područje posebne državne skrbi, a niko ništa ne skrbi. Metar voda, to ti je voda drogla, čovjek, koš više? Koš više? To kad povučem vlagu sve, pa ja sam imao unutra lamperiju. To sve bacaj van. Lamperiju na zidu, do plafona. To ti je voda drogla onda. Metar vode, znaš šta to znači? U kući.